Napad sam se odlučila zato što prvenstveno da se osvježim izgled u ovim godinama i zbog činjenice da više ne mogu nanijeti šminku normalno na kapke na vjeđe, zbog tih nabora koji su se stvorili prilikom spuštanja kapaka, nešto što estetski nije nikako lijepo za vidjet, a kao žena naravno volim se našminkat kao i sve druge žene i htjela bi da taj izgled bude u stvari svježiji, prirodniji i da taj make-up lijepo izgleda. Iznad očekivanja. Bezbolno, potpuno bezbolno. Čak ni ubod igle nije bio onako kako sam očekivala. Ugodna atmosfera, jako zadovoljna. Jako zadovoljna. Oporavak je bio brži nego što sam očekivala. Vrlo kratko traje. Jako sam zadovoljna, više u stvari nego zadovoljna, dobila sam točno ono što sam htjela, znači nisam htjela radikalne promjene obzirom na moje godine, no međutim dobila sam taj jedan moment svježine i odmornijeg izgleda, a što se tiče same šminke, čak je i ne treba toliko nanositi kao nekad, jer je lice odmornije, svježije, u stvari postigne se točno ono što se i želi, da se osvježi izgled.